U večerašnjem dnevniku donosimo. U Primorsko-goranskom savezu ogorčeni su, kako tvrde, nasilničkim ponašanjem načelnika općine Jelenje Ervina Radetića, koji je, kako podsjećaju, prošloga petka u večernjim satima fizički napao predsjednika savjeta mladih općine Jelenje Fabijana Černeku. U PGS-u osuđuju taj čin te očekuju da institucije pravne države, policija i sudstvo reagiraju kada je riječ o tom, kako tvrde, nezapamćenom slučaju na području Grobnika. U prvih šest mjeseci 2015. u gradu Rijeci ostvareno je čak 27% više noćenja u odnosu na prošlu godinu. Pritom je 50% ukupnog broja noćenja ostvareno u hotelima, no i sve veći broj hostela daje svoj doprinos ukupnoj pozitivnoj turističkoj slici, uz dobre najave i za srpanj. U organizaciji udruge Žmergo u Opatiji će se kao dio ljetnih aktivnosti društva Naša djeca Opatija održati program učenja španjolskog jezika. Želja volontera je da prenesu španjolsku kulturu najmlađima, a volonterima boravak u Opatiji omogućuje program Erasmus+. I do kraja dana na području županije zadržat će se jednako ugodno i vedro vrijeme. Temperature zraka neće se značajnije mijenjati. Uvečer 26, a u noći tek 2 do 3 stupnja manje. Četvrtak još topliji. Posvuda će se u prvom dijelu dana preći granica od 30 stupnjeva. I večer topla sa 28, a noć tek nešto ugodnijih 23 stupnja. U Primorsko-goranskom savezu ogorčeni su, tvrde, nasilničkim ponašanjem načelnika općine Jelenje Ervina Radetića, koji je, kako podsjećaju, prošloga petka u večernjim satima fizički napao predsjednika savjeta mladih općine Jelenje Fabijana Černeku. Smatram moralnu obavezu da kao član općinskog vijeća u ime svih vijećnika iz kvote PGS-a da se obratimo javnosti i da osudimo ovako nasilništvo našeg načelnika. Normalno, podrazumijeva se ukoliko to doista bude i dokazano, no poznajući našeg načelnika i njegove dosadašnje aktivnosti, vjerujemo da gospodin Černeka govori istinu. No, definitivno ovim putem pozivamo i sve organe, sve institucije da provedu adekvatne akcije kako bi se doista, ako im bilo argumenata, da se to i dokaže. No, tako nasilničko ponašanje, podsjeća Maršanić, načelniku Radetiću nije strano. I na sjednicima vijeća on doista vrlo agresivno nastupa, ne fizički, međutim kroz komunikaciju, dakle vrlo je teška i otežana komunikacija na sjednicama općinskog vijeća iz razloga što doista kad god pitamo nešto argumentirano, kad tražimo neka objašnjenja, onda dobivamo vrlo šture odgovore, a ti odgovori koji jesu, dakle, budu uvijek ili gotovo uvijek u nekim povišenim tonovima, tako da suosjećamo sa gospodinom Černekom i smatramo da se doista nešto je desilo taj dan, jer prosto ne mogu vjerovati da bi netko iz čista mira prijavio načelnika za ono što on nije napravio. Ali ponavljam, još jednom, vjerujemo i molimo institucije da ispitaju sve što je gospodin Černeka naveo, jer na kraju bi rekao da općina Jelenje nikad nije bila poznata po nekim agresivnom ponašanju, pogotovo ne čelnika, dapače, uvijek je bila suradnja sa svim mještanima naše općine vrlo dobra, a bez obzira na ovaj nemili događaj, vjerujemo iskreno da će tako biti i u buduće. Nekoliko riječi i o kronologiji samog događaja. Desilo se to da je, čini mi se, oko 22 sata na večer, to je bila petak na subotu, dakle, gospodin Černeka je otišao sa svojim ocem do bankomata, odnosno otac ga je čekao u autu, dok je gospodin Černeka išao podignuti novac. U tom trenutku mu je prišao, dakle, načelnik i po njegovim riječima nekoliko puta ga je udario, sad ja ne znam kojim je to snagom bio udarac, gdje
ne znam ni to, da pače čak je to napravio prvi put i onda se nakon nekog vremena, ja mislim, čak i vratio, pa je to bilo u dva navrata po nekoliko udaraca, ali ja bi doista molio da ovo shvatite ko prepričavanje, da nispo da sam ja to pričao. Ostalom, sve to piše u Novom listu, pa možete njegove riječi ono doslovno citirati. Nakon što se gospodin Černika vratio u auto, tamo ga je čekao otac, već tada je otac primijetio da se nešto desilo. Rekao je gospodin Černika ocu šta se desilo, otac je izašao van, potraži načelnika koji je bio tamo u gostioni, odnosno da, u nekom kafiću, sa još nekim članovima vijeća, barem tako piše kako sam ja dobro protumačio u Novom listu, gdje se požalio na čin koji je napravio prema njegovom sinu, na to što je načelnik rekao kao sve će se srediti, nemojte nikome ništa prijavljivati, to ćemo sve izgladiti. Ne? No prema Maršanićevim riječima uslijedio je novi moment u cijeloj toj priči. Kad se otac od gospodina Černika vratio u auto, gospodin Černika je bio još više uznemiren, počeo je navodno i plakat, kad je došao doma, dakle, bio je rastresen, mislim da je išao isti dan i na prvu pomoć, čini mi se, i zvao je i predstavnike medija i policije, da, zvao je policiju isti dan, policija je, dakle, oko pola noći, jedan sat, ponovo došla na izvid, gdje je bio pozvan i načelnik, odnosno on je bio tamo, pretpostavljam, i načelnik i gospodin Černjaka. I dalje priča ide na način da je gospodin Černjaka to prijavio i policiji, ali i državnom odvjetništvu, tako da mi se čini da je cijelu tu priču dalje vodi ne više policija nego državno odvjetništvo, dakle očito nešto ima, a danas sam pročitao u medijima, u Novom listu konkretno, da je čak i policija poduzela neke radnje. Znamo to, ja sad ovako iz svoje priče i svog iskustva mogu reći, jer znam ili radim u firmi koja se bavi, ima kamere, dakle tamo postoje i neke kamere, pa ja vjerujem i evo upućen apel policiji pa i državnom odvjetništvu da izuzmu te kamere i da provjere što je zabilježeno tim kamerama, možda nije ništa. Ja iskreno se nadam, nisam inspektor i istražitelj, ali se iskreno nadam da je policija to već napravila, jer ako nije do sada, onda to nešto nije u redu. Nije to jedini takav primjer ponašanja načelnika, ističe vijećnik Maršanić. Mi imamo saznanja, a to su samo saznanja, da je već bilo slučajeva gdje je policija dolazila, pa čak u općinsku vijećnicu, na intervenciju, jer je, dakle, načelnik prema nekim mještanima bio vrlo agresivan, dakle, ne fizički, nego sam agresivan, verbalno ih je napadao, vrijeđao, pa čak i tjerao iz vijećnice. Ono što ja mogu reći da je to neprimjerno za našu općinu, mogu reći da načelnik općine Jelenje je javna ličnost i on definitivno ne smije se tako ponašati. Tako da iskreno vjerujemo gospodinu Černeki, jer jednostavno imamo saznanja da to nije prvi slučaj, odnosno prvi slučaj je fizičkog napada, ali verbalno toga ima u našoj općini dosta. U prvih šest mjeseci ove godine grad Rijeka može se pohvaliti uistinu rekordnim pokazateljima. Turista je sve više, a prihodi od turizma sve su veći. Ostvarili smo čak 27% više noćenja nego prošle godine. Praktički smo evo u prvih šest mjeseci uspjeli zaraditi praktički još jedan mjesec turističkog prometa, tako da možemo biti više nego zadovoljni. Ono što i dalje je karakteristika riječkog turizma, to je da je preko 50% svih noćenja ostvareno i dalje u hotelima, međutim vidimo da hosteli iz godine u godinu sve više rastu i sada zauzimaju nekih 20-25% ovisno o mjesecu turističkog prometa noćenja. I ja vjerujem da će evo sa tim trendom i dalje broj turista, mlađih turista, biti sve dominantni u Rijeci i da smo uspjeli na taj način promijeniti praktički strukturu gostiju kojih je do prije nekih 10 godina bio prosječna dob turista preko 55 godina, sada smo došli na nekih 20 do 40 godina prosječna dob. Odlična je to najava glavnog dijela ljetne turističke sezone.
Očekivanja od srpnja također su velika. Pa jesu, ja očekujem zaista da ćemo evo ovu godinu ostvariti kao još jednu, jer svaka godina je nama rekordna godina, obzirom da turistički promet posljednjih 10 godina raste stopom preko 10% na području grada Rijeke. Vjerujem da će ovo biti jedna zaista dobra godina i da će nam puno toga promijeniti ili poboljšati za naredne godine. Mi smo krenuli u izradu strateških planova za vjerski turizam, za kulturni turizam. Ja vjerujem da ćemo tu dobiti jedan dodatni motiv dolaska na područje grada Rijeke u sljedećoj godini i u godinama koje su ispred nas. No kakva je struktura gostiju koji posjećuju Rijeku? Ima li nekih iznenađenja? Pa zanimljivo je da smo mi totalno suprotni recimo od Kvarnera kao naše regije, znači najveći turisti su nama normalno Talijani, zatim Njemci, ali onda poslije toga idu Francuzi i Španjolci, što nije karakteristično za ostali dio naše Kvarnera, i upravo su to gosti koji traže urbane centre, koji žele upoznati kulturnu baštinu određenog područja, koje dolaze uživati u gastronomiji, a Rijeka im tu zaista može puno ponuditi. U turističkoj zajednici grada Rijeke potrudili su se da domaće i inozemne goste i tijekom srpnja dočeka raznovrsna ponuda atraktivnih programa, glazbenih i kulturnih događanja na različitim lokacijama u gradu od ljeta na Trsatskoj gradini do riječkih ljetnih noći. Organizacija udruge Žmergo u Opatiji će se kao dio ljetnih aktivnosti društva Naša djeca Opatija održati program učenja španjolskog jezika. Volonteri su znači tu kod nas preko EVS, odnosno Europske volonterske službe, koji je dio programa Erasmus Plus. Ideja je da se preko radionica koje se pokreću, naši volonteri nauče djecu u Opatiji španjolski jezik i španjolsku kulturu, ali i važnost očuvanja okoliša i prirode. Želja volontera je da prenesu španjolsku kulturu najmlađima, a volonterima boravak u Opatiji omogućuje program Erasmus Plus. Volonteri su pripremili dvotjedni program u kojem će djecu naučiti o španjolskoj prirodi, kulturi i gastronomiji, ali i naučiti i ponešto o očuvanju okoliša. Naravno, tu su uvijek volonteri i stručni djelatnici iz društva Naša djeca Opatija da pomognu njima u prenošenju tih aktivnosti sa svojim materijalima i pomoći. A kakvi su dojmova sami volonteri pristigli iz različitih dijelova Europske unije? Samuel je u Opatiju stigao iz španjolskog grada La Coruña. Odmah nakon dolaska u Opatiju počeli smo sa radom u udruzi Žmergo, upoznali smo hrvatske građane i zaključili da su vrlo slični Španjolcima, i geografski i jezično. Te smo počeli razmišljati, pa kad je već tako, mogli bi i napraviti nešto za ljude na ovom području, a da im se svidi. Tako je spontano došlo i do suradnje sa društvom Naša djeca. Upoznavanja djece sa španjolskim jezikom vrijedi probati, pa ćemo vidjeti kako će biti. Marta je u Opatiju kao volonterka stigla iz poljskog grada Krakova. Zajedno sa Samuelom radimo u Žmergu preko EVS-a, odnosno Europske volonterske službe. Mislimo da za nas i za djecu u Opatiji bit će to vrlo interesantno iskustvo. Mi ćemo ih naučiti o drugim kulturima i upoznati sa španjolskim jezikom. A budući da ja znam hrvatski, mogu biti i posrednik između njih i Samuela, tako da ako nešto ne znaju, možemo o njim prevoditi. I jako se radujemo ovom suradnjom za društvom Naša djeca i samo čekamo da počnemo. Program će se početi 6. srpnja i će trajati od 2 sata, od 2 do 4 i trajati će 2 tjedna. Boravimo u Opati već 5 mjeseca i već smo se malo naviknuli na ovaj hrvatski način života. I samo čekamo da počnemo raditi. No koji je cilj Erasmus Plus projekta u kojem svi volonteri pristigli u Opatiju sudjeluju? Kojem je u biti cilj razmjena mladih od 18 do 30 godina, pa tako mnogi ljudi iz Europe dolaze tu kod nas i mi pomažem mnogim ljudima iz Hrvatske da idu volontirati u Europu i to je u biti jedan dio nekakve multikulturalne razmjene koje sudjelujemo i na temelju toga je došlo do ove suradnje i do ove radionice.
Na tribini koja je održana u Pulskom domu branitelja, ministar Mirando Mrsić i njegova pomoćnica Mirjana Rađenović predstavili su funkcioniranje mirovinskog sustava u našoj zemlji, za kojeg su utvrdili da je održiv i stabilan. Tom prilikom istaknuto je da je udio korisnika mirovina u stanovništvu 28,6%. Pomoćnica ministra Rađenović naglasila je kako se očekuje povećanje broja osiguranika do 2020. odnosno 2025. godine. I to zahvaljujući povećanim stopama zaposlenosti. A nakon toga dugoročno smanjivanje broja osiguranika kao posljedica nepovoljnih demografskih trendova. Unatoč starenju stanovništva očekuju se relativno stabilni prihodi od doprinosa u budućnosti zbog povećanja stope zaposlenosti stanovništva, povećanja stope participacije radne snage, a naročito starijeg stanovništva, rasta bruto plaća te provođenja mjera koje će rezultirati efikasnijom naplatom doprinosa. S brojkama o trenutačnom broju zaposlenih pohvalio se i ministar. U ovom trenutku Hrvatska ima 34.000 više zaposlenih nego u istom periodu prošle godine i to nije samo posljedica sezonskog zapošljavanja gdje imamo 20% više zaposlenih nego prošle godine, nego i zapošljavanju u građevinarstvu, u poljoprivredi, prehrambenoj industriji koja nije toliko sezonski ovisna kao što su, recimo, kao što je to turizam. Došlo, ali još jedan drugi podatak koji treba sve zabrinuti, da godišnje 11.000 više nas umre nego što nas se rađa, što znači da 20.000 godišnje gubimo stanovništva, što u budućnosti može dovesti do toga da Hrvatska ostane bez ljudi i na toj brojci trebamo raditi svi zajedno bez obzira ko je oporba, ko je vlast, jer je to budućnost Hrvatske. Građane je najviše zanimala aktualna problematika vezana za drugi mirovinski stup i mirovine koje će se iz njega isplaćivati. Te tom prilikom ministar Mrsić istaknuo smjer razvoja drugog i trećeg stupa, napominjući da snaga mirovinskog sustava ovisi o broju zaposlenih osiguranika, te je planirano smanjenje stope zamjene za mirovine iz prvog stupa, te postupno povećanje stope zamjene za mirovine iz drugog stupa. Također planira se postupno povećanje stope doprinosa za drugi mirovinski stup, uključivanje dodatka na mirovinu i za korisnike drugog mirovinskog stupa, te razvoj i unapređenje trećeg mirovinskog stupa radi bolje buduće socijalne sigurnosti osiguranika. Ključno je, kaže Mrsić, poticanje većeg uključivanja osiguranika u dobrovoljnu mirovinsku štednju, a cilj je, naglašava, dobrovoljnu mirovinsku štednju proširiti na sve osiguranike, a ne samo one sa visokim primanjima. U prekrasnom ambijentu uz more na Bunarini u Puli sinoć se održao Zaro Fest. Zaro je inače studio za stvaralačke aktivnosti mladih i djeluje već 23 godine, te nudi glazbeni i plesni studio kao i studio za odrasle. Članovi Zaro kluba sinoć su ponudili 120 minuta glazbenog i plesnog programa gdje su obuhvatili priču u koju je posjetitelje uvela pjevačica zbora Zaro nazvana Vila La i to u svijet Walt Disneya. Sve se održalo u režiji i pod ravnanjem voditeljice studija Linde Milani. Zaro Fest je završna, recimo, neću reći priredba, nego je završni spektakl studija za stvaralačke aktivnosti mladih Zaro iz Pule. Nas ima 250 plesača i pjevača, solo, zborovi, u stvari to je velika fešta i jedan kratki rastanak do rujna kad nastavljamo s radom. Nastupima su osim brojne publike uživali i sami sudionici koji su poslali poziv svima koji glazbom i plesom žele začiniti svakodnevnicu da se uključe u Zaro, u studio za stvaralačke aktivnosti mladih. Što ćete vi danas raditi? Pjevat ćemo i plesati. A šta ti pjevaš i plešeš? Da. I sve to u Zaru? Da. I koliko već godina? Pa tri tako. O, a koji ti razred ideš? Prvi sad ću u drugi. Iz koliko si prošla? 5. 5-0-0? Da. Bravo. A ti koji razred ideš?
Prvi sad sam završila, prvi idem sad u drugi. I s koliko si prošla? S 5.00. Bunarina je tako sinoć vraćena u doba ljepotice i zvijeri, u doba petog elementa, ali i najbitnije vraćena je u doba kada je bila glavno okupljalište svih Puljana. Kreativni festival Zarove mladosti i radosti ponudio je spektakularnu večer i bogati atraktivan program, čime su sudionici zaključili svoju sezonu koju ponovno započinju u rujnu. Najznačajniji radovi danas započinju u Dječjem vrtiću Centar u Rižanskoj ulici, gdje su čelni ljudi grada te gradskih predškolskih ustanova najavili ljetni program obnove te rada vrtića. Dakle, u vrtiću Centar, sagrađenom početkom 70. godina prošloga stoljeća, obnovit će se kompletne sanitarije, kanalizacijska mreža, oličit će se zidovi i zamijeniti dotrajali namještaj. Istu ili sličnu obnovu ovoga ljeta doživjet će vrtići Kaštanjer i Veruda. Ukupna vrijednost radova je veća od 500.000 kuna. Koji svake godine dinamika organizacije posla je takva da se neki radovi mogu odvijati samo u ljetnom periodu, kao što su i škole, kad završi nastava moramo odraditi onaj dio poslova koji se tiče tekućeg održavanja, ali i onih malo zahtjevnih investicija. Ljetna šema rada dešava se na temelju i organizira se na temelju anketiranja samih roditelja prije cirka mjesec dana. Sve roditelje korisnike usluga naših dječjih vrtića anketirali smo potrebama na način da su oni iskazali, s obzirom na sam posao ili samo korištenje godišnjih odmora, šemu da li će koristiti po tjednima naše usluge, i na osnovu toga su se temeljem nekakve mreže naših dječjih vrtića organizirale dežurne skupine. Tijekom cijelog ljeta radit će dječji vrtići Veli Vrh, Rožica, Monte Zaro i Izvor na Verudi. Na temelju prije spomenute ankete očekuje se da će u gradskim vrtićima ovoga ljeta biti 638 djece. Evo nekoliko riječi o vremenu. Prvi srpanjski dan protekao je vedro na području cijele županije. Temperature zraka prave ljetne. U 14 sati Crikvenica 27, Rijeka Rabi Malinska 28, a Mali Lošinj i Senj 30 stupnjeva Celzijusa. Tlak zraka 1020,3 hektopaskala, vlažnost 47%. Puše slab do umjeren sjeverozapadni vjetar. I do kraja dana na području županije zadržati će se jednako ugodno i vedro vrijeme. Temperature zraka neće se značajnije mijenjati. Uvečer 26, a u noći tek 2 do 3 stupnja manje. Četvrtak još topliji. Posvuda će se u prvom dijelu dana preći granica od 30 stupnjeva. I večer topla sa 28, a noć tek nešto ugodnijih 23. Tako vedro i sunčano vrijeme nastavit će se i u petak, kada se očekuju temperature zraka od jutarnjih 23 do najviših dnevnih 33 stupnja Celzijusa.